Ovih dana Sarajevo je posjetilo na dane stare slave. Dok se u Sočiju olimpijci bore za odličja na 22. zimskim olimpijskim igrama, u glavni grad Bosne i Hercegovine vratio se par koji je obilježio igre daleke 1984. godine. Britanski klizački par Jane Torvill i Christopher Dean na dan zaljubljenih prije 30 godina na ledu Sarajevske Zetre izveli su neponovljivi bolero i sa njim otklizali u sportsku besmrtnost. Mi smo presretni što smo opet u Sarajevu i što možemo proslaviti našu 30. godišnjicu i to upravo na mjestu gdje su se naši životi zauvijek promijenili. Ovo je za nas zaista poseban događaj. To je najveći događaj ikada u historiji Sarajeva i nadamo se da će ova manifestacija vratiti osjećaj koji je tada bio u gradu. U Sarajevu ih je dočekao gradonačelnik, kojim je u znak zahvale što su opet cijeli svijet posjetili na igre iz 84. poklonio maskotu 14. zimskih olimpijskih igara popularnog Vučka. Prema događaju koji je najsvjetliji događaj u povijesti grada Sarajeva, pa moglo bi se reći i u povijesti Bosne i Hercegovine i naše šire regije, jer olimpijada, Sarajevska olimpijada nije bila samo sarajevska, nije bila samo bosansko-hercegovačka, ona je bila olimpijada svih tadašnjih republika zajedničke nam države i svi smo se ponosili njome, naravno Sarajlije više od ostalih. Njihova izvedba ocjenjena je nizom šestica, odnosno maksimalnim brojem bodova. Niko prije, a ni poslije, to nije uspio napraviti, ni blizu. Ovom tačkom zauvijek je promijenjeno umjetničko klizanje i cijeli sport je poprimio novu dimenziju. Za te 4 minute na ledu Zetre svijet je vidio čaroliju koja nikada, ni 30 godina kasnije, nije izgubila sjaj. 30 years ago, after we won the Olympic gold medal, kada smo prije 30 godina osvojili zlatnu medalju, nismo ni pomislili šta će to značiti kasnije u životu i šta bi to moglo donijeti ovom sportu. Najsretniji sam kada vidim kako pozitivan efekat na mlade klizače ima taj uspjeh. Zlato iz Sarajeva nije nam samo najveći sportski, već i najveći životni uspjeh. U Sarajevu su Torvill i Dean osvojili jedino olimpijsko zlato u karijeri. 10 godina kasnije u Lillehammeru osvojili su bronzu. 4 puta bili su prvaci svijeta i Europe. Evo što su odgovorili kada su ih novinari pitali gdje čuvaju medalje. Pretpostavljali smo da bi neko mogao spomenuti medalje i zato smo ih ponijeli. 30 godina staro, ali i dalje sa istim sjajem. Da ih Sarajlije dobro pamti i da su ih poželjeli vidjeti potvrđuje činjenica da su za reprizu Ravelovog bolera karte rasprodane u rekordnom roku. Iako su ušli u 6. deceniju života, Jane Torvill i Christopher Dean potvrdili su da led Sarajevske Zetre ima posebno mjesto u njihovim životima. Izvedba bolera 2014. bila je u rangu za zlatnu medalju. Bilo je jako uzbudljivo i presretni smo što smo mogli to izvesti i itekako smo oduševljeni reakcijom publike. Kada smo im mahali, na kraju smo vidjeli da su zaista sretni. Kada smo prvi put izveli bolero, to je bio tužni ples, a večeras je to bio zaista sretni događaj. Nakon utakmica hokeja i nastupa Torvilla i Dina, potpuno je jasno da u Sarajevu ima mjesta za sportove na ledu. Na odlasku u Torvill i Dean su upravo to poželjeli, da olimpijsko Sarajevo ima ledenu dvoranu tokom cijele godine. Za sportski magazin Haris Lato.